super je nositi kockasti dres. Budi super! Super sport! Dobro večer i dobro došli u Indexov studio. Hrvatska slavi. Hrvatska je opet brončana na svijetu, opet brončana nogometna reprezentacija svijeta, pobjedo nad Marokom 2 -1. Evo, pitat ću svoje goste u studiju. Prvo ću, prvo ću, krenuti od brončanog gosta Gorana Vlaovića. Gorane, su navrle uspomene iz 98. Pa je, prelijepo je vidjeti ove kadrove, e, proslave, dodjele medalja i, i podsjetiti se naravno tog vremena. Iako ovaj, čini mi se da je previše ovaj, danas igrača bilo i koji su bili srebreni, pa nije bilo tolike euforije koliko je bilo kad smo mi bili treći. Mislim da smo mi trčali po terenu ko ovaj, muhe bez glave i oko terena naravno pozdravljali i svoje i protivničke navijače jer jednostavno nismo znali kuda od sreće ali neka lijepo je i ovo vidjeti veselje i zadovoljstvo i potpuno ovaj zaslužena pobjeda večeras tako da ništa evo samo im možemo još jednom čestitati svima i što su nam podarili ove, ovu sreću ovo zadovoljstvo jer mislim da smo svi u hrvatskoj na njih ponosni i da će sutra biti lijep doček naših brončanih. Da, 2018. se govorila, evo, konačno je jedna generacija nadmašila vašu brončanu, a sada vas je ta ista generacija, ajde, reći, slična, ako ne ista, i izjednačila i taj brončani. I taj brončan da, pa fantastično je u, u, dva ova svjetska prvenstva imati dva ovakva rezultata, to e, stvarno se rijetko gdje događa kamoli državama kao što je Hrvatska, jer to jednostavno je teško, teško za ostvariti i dečkima sve pohvale. Igrali su fantastično prvenstvo, malo je nedostajalo u tom polufinalu protiv Argentine, malo sreće, malo nekih sitnih stvari koje odlučuju tako velike utakmice da budu na našoj strani. Međutim, evo, nakon učerašnje utakmice moram reći ja osobno da sam prezadovoljan s igrom, bio sam uvjerenja od prve one utakmice ovaj, evo znamo svi ovdje u studiju da sam rekao ako se, da se sretnemo ponovno misleći da je to skoro nemoguće sa Marokom da ćemo ih pobijediti. Danas mislim da smo ih nadigrali apsolutno ovaj, u svemu i pokazali zapravo da smo mi pa kvalitetnija reprezentacija i zapravo zasluženi smo eto treći u ovom slučaju. Marko, ti si skoro zaplakao sreće. Ma nisam, ne baš, ali, ovoga, ali, sam sretan. E, znaš, danas smo baš bili hrabri dobri i ta hrabrost nas se je nagradila. Ultra ofazin i prvo po neme, najbolje možda u cijelom svjetskom prvenstvu. E, čuli smo i plan koji je bio, to se ostvarilo i jedino sam se malo poplašio nakon nedosuđeno nedosuđenog kazanog udarca da, da bi to možda moglo otići. Nakon čistog otić, da, penala za Hrvatsko. Da otići u krivom smjeru, ali dobro, završila je. Ovi promašaj na Sirija i svanjen onoga što smo priželjkivali, ali to je medalja. E, početak utakmice je bio, što, kao što si sam rekao, ultraofensivan sa hrvatske strane. Činilo se kao da je samo pitanje s koliko golova će razlike Hrvatska dobiti. A, gol koji Hrvatska je Hrvatska postigla bio krasan. Je li to uigrana akcija ili je ili, ili, ili Perišić samo tek tako napamet vraćao loptu? Ne znam, uigrana ispada da je uigrana. I ovoga, dobro vraćano i fenomenalan uh, trzaj iz tijela Guardiola. E, ali cijelu utamcu je Hrvatska, ono što smo pričali u uvodnoj emisiji, znači mi ovu utamcu moramo dobivati preko bokova. I to je vidljivo bilo da je bio Forte sa Perišićem na toj strani. Vidjeli smo da dva stopa što smo rekli da će tražiti dijagonale, to se je radilo. Pogotovo se je radilo od strane Šutala koji je gađao dijagonale za Oršića i Perišića Stalno, i tu smo ljevo, Ja jedino me bio ajde, neki je bojazan na toj strani s obzirom na Azijeća i Hakimija. Oni su tu po toj strani najopasniji, a mi smo ovoga sa ultraofenzivnim igračima ušli u taj susret na toj strani. Međutim, nametnuli smo se kroz fazu napada, nisu nam stvarali neke probleme tu po toj strani u, u, u našoj fazi obrane i, i zasluženo ih pobijedili, ali prije svega nadigrali, a pogotovo je to bilo dobro prvo poreme sa, sa Livajom, sa Kramarićom, gdje smo bili dobri u, u 16 metara, nismo dozvoljavali njihovim stoparima da na iskaču. Među prostore i ono, što smo tražili, stalno širi njihove linije, napadaj dubinu, što je Goran u uvodnoj emisiji rekao, ako budemo napadali dubinu, imaće on prostora među linijama i to smo imali. E, Goran je, je, nakon što je spasio toliko puta Hrvatsku i toliko golova pred golom Hrvatske, sada je krasno zabio, zabio baš golgeterski glavom. Pa moram reći da ono uopće nije jednostavno puno ljudi misli da je to bilo jednostavno međutim to je jedna a, relativno lagana lopta znači bez snage on nju zapravo je uhvatio fenomenalno baš u onom trenutku kad taj odbijanac ili ti karabola se događa i ona ima dovoljno snage da ode u sami kut i da je golman koji bono koji je fantastičan golman inače stvarno skida svašta ovo nije imao, nije imao šanse dakle tu nema uopće dvojbe i ako treba ovaj, reći da je bio fenomenalan udarac jeste ali isto tako mislim da je to uigrana akcija samo naravno da ta povratna lopta perišića ovaj ne ide direktno u ona ide u taj prostor i sad ko će tu mi smo tu čak imali dva igrača na toj lopti međutim Guardiol sa svojom brzinom i onom snagom koju ima je uletio i u, praktički u, u padu je super zahvatio ono po meni jako lijep gol za, za završetak jednog svjetskog prvenstva kao ovo a o drugom možemo tek Nastaviti sad pričati. Jasno. Guardiol je, dakle, loptu koja je padala, koju je bilo teško iti dohvatiti, on je nju podigao, dao dao što se kaže, sa kutem čela, da, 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 uzlaznu putanju i baš je... Baš je... U pravom momentu, da. ono, možda malo ranije bi bilo pitanje da li je može, da li bi ovaj, imala dovoljno tog pada, a malo kasnije već možda bi bila preniska. tako da, ono sve je fantastično odrađeno, ko, kao na igrici. Da, Hrvatska je zabila dva krasna gola glava na svjetskom prvenstvu. Prvo Perišić protiv Japana, onda sada Guardiola Guardiol Zutamica za treće mjesto protiv Maroka. Međutim, tada Marko dolazi onaj pa, veliki kiks Hrvatske reprezentacije, gol, koji gol kojim je, kojim, je, Maroko minutu kasnije izjednačio. A, dobro, to su ti ubačaj sa, sa pozicija, ne znam, auta sa, sa strane, gdje imamo problema međutim tu mislim da je livaković trebao trebao izaći na tu loptu i pokupiti ona je pala unutar tri... 3 dugo je padala da, da, da dugo padala unutar 2 ili 3 metra mislim da je to trebao pokupiti e, naši igrači su se gledali kao ko je trebao ali oni su dosta dobro napadali ti marokanci sa tri ili četiri igrača su dolazili iz pozadine u drugu stativu i tu su stalno radili višak gdje su ostali Stanešić i Perišić sami i tu su ovoga gađali te zone. E, mislim da je u, kod tog zgoditka da je Livaković treba bolje reagirati, ali kasnije nas je izvuka tako da je ovoga izvuka. Iskupio, iskupio se. Iskupio iskupio se da. <laughs> Gorane, Hrvatska je u prednost koja će se ispostaviti konačnim rezultatom drošla nakon sjajne akcije e, ma, e, znači najvećih asova HNL-a. Marka Livaje i Mislava Oršića. Livaje je odlično ušao u sredinu, navukao na sebe dva, tri graća, odmah prebacio na lijevo i onda... A Moram reći da je zapravo ta akcija i taj gol zapravo preslika onoga što smo svi sanjali tokom ovog prvenstva i izazivali. I što Hrvatska na ima i može. Način jer to nam je možda u ovim nekim utakmicama nedostajalo. Takve situacije gdje ćemo imati napadača koji će biti u 16 i recimo situacija u kojoj Livaja prima loptu, on se gradi s desnom, daje loptu ljevo. Međutim, obrambeni igrač ne smije ići na njega prejako jer je to praktički na 17-18 metara, on je malo zastrašen i naravno da ne ide ono krajnjom snagom da ga izbaci pušta ga dozvoljava mu da, da odloži tu loptu na stranu a mi na strani imamo ošića koji toliko smo lijepih njegovih golova vidjeli i hvala mu evo za još ovaj jedan e, sigurno krunu njegove nogometne karijere jer na svjetskom prvenstvu pogodak za, za za pobjedu i pogodak za za brončanu medalju mu je po meni najvrijedniji i naj ljepši u ovom trenutku. Da, ispada na kraju da je Oršić poslao Hrvatsku borbu za medalje asistencijom Petkoviću protiv Brazila i kasnije joj i donio medalju. Asistencija ta, uh, ključni penal protiv uh, protiv Kosmano, kad je zabio zabi, zabi, zabi se penal ključni. Da, da, da. I, i asistencija Majeru za gol protiv Kanade. Kanade, mislim, tako ta, je. I danas, danas goditak pet nastupa. A pitao si u uvodnoj emisiji što, što možemo od njega očekivati, znači, to su ti ulazci, ulazci na desnu nogu, udarci, tako je zabio gol, e, okomitost, e, sve što smo nabrali je bilo danas prisutno e, i tako da ono, baš, baš se tom dečku sve poklapa kako treba i zaslužuje to. Kako je zaslužio, doista da. E, dosta, čini mi se da ste dosta ste i ti i Goran dobro u uvodu naznačili kako će se utakmica u analizama i predviđenjima. Dosta se to tako i odvijalo na terenu do, kako je bilo. Znači rekli ste da je Hrvatska je bolja, da će biti ultraofenzivna, ali da istovremeno se ne smije Maroko, Maroko podcijeniti Čeni, i ne smije se opet biti previše koliko god je bila ofanzivna da se ne bude, da se ne bude previše ofanzivan. Mislim, znači, Maroko zaslužuje čestitke, je doista desetkova, pružuje najveći otpor koliko je mogao. je, ali obrana sa Šutalom i sa Guardiolom ono, stvarno daje neku mirnoću sigurnost. Oni mogu igrati s bilo kojim brzancima na svijetu. Ono, stvarno ja jedan su moćni. Na lopti su moćni. Znači daju ti mogućnost da otvaraš igru sa dva igrača i da ne dolaze vezni po tu, tu loptu. Da, da, mogu otvaraju. iznijeti i odigrati Tako, dugu. A i ne treba ti osigurač kao što imamo Maroko u Amrabatu da, da ti osiguraju tu centralnu zonu. Znači, stvarno dečki je ovoga, u ovom trenutku Europske klase, svjetske. Na kraju misliš da nije bilo potrebno da Guardiola igra ljevog bočnog, a da su stoperi, da su stoperi šutalo Jerlić kao što se možda moglo očekivati? Pa moglo se očekivati da ovoga, ovo je stvarno bio veliki rizik sa, sa Perišićom. E, vidjeli smo iz utamice da je izbornik to je rekao ovoga, da je to bio cilj sa Perišićom opteretiti tu stranu gdje se Zijač ne vraća, odnosno slabije igra fazu obrane. Mada je ono ovo svjetsko prvenstvo, ta je stvarno dobro igra obranu. Vjerojatno danas ta utamica koja je isceđen, e, sve utamice igrao, znači baš nije, nije imao svježinu i to smo dosta dobro iskoristili. Ja sam se bojao drugo po vrijeme, s obzirom koliko je Perišić puta ponavljao to, da će ovoga pasti, ajde, drugo po vrijeme, nije previše išao naprijed, ali dosta dobro zatvarao ubačaje u 16 i bio dobar defensivno. E, Gora, nikakva tajna da je Perišić tvoj miljenik, kako te se dojme u ovoj novoj ulozi? Mislim, ga, ga kao attacking fullbacka u to je pot... Da, u Hrvatskoj, u Hrvatskoj definitivno u novoj ulozi, međutim, bez obzira što kažu kad igra tog wingbacka, u smislu krilo backa, uh, i za sebe ima tri stopera ili bolje rečeno trojicu u liniji uh, da je jednostavnije. Međutim, on, ovo jednako tako kvalitetno može odigrati. Uh, rekao sam u, u početnoj emisiji da uopće ne dvojim da će to uh, odluka pasti zapravo u tom dvoboju Oršić Perišić i Hakimi Zijeć. E, ona je otišla na našu stranu definitivno i ono što su oni pokazali u ovoj utakmici jedan i drugi je fantastično. Perišić sam bio uvjerenja da on to može odigrati jednu utakmicu. Naravno da ga ne bi kroz nekakav kontinuitet htjeli vidjeti jer to na neki način može biti otupljivanje naše ofenzivne ovaj snage. Međutim, kad ima Oršića ispred sebe, opet je to drugačije. Oršić je ono sve što smo mi rekli uh, da nam treba, a to je traži dubinu uh, bez imalo razmišljanja, pretjeranog uh, kalkuliranja, voli šutnut, pogotovo kad do, dobije na, na, na desnu, između ostalog tako je i zabio gol i sa Peršićevim um, trkom i brzinom koju on ima, hitrinom, njemu ni jedan igrač ne može proizvoditi objeć. Jedino što nam se moglo u datom trenutku dogoditi je nakon vodstva 2.1 i posebno nakon onog nedosuđenog e, kaznenog udarca, to su situacije kad malo e, se uvuče, neću reći strah, ali uvuče se nekakva određena nesigurnost, se moglo dogoditi da nam oni po bokovima ne probijaju nas, jer nas nisu mogli probiti s obzirom na naše dobro postavljanje, brzine, nego da nam upućuju centašute zato što stojimo predaleko naravno kalkulirajući da bi oni mogli ići u nekakav proboj do do linije e, oni su imali nekoliko tih centar šuta. sa ove naše lijeve strane a njihove desne oni nisu bili kvalitetni međutim s one druge strane bilo par uključujući ovaj u posljednjim e, minutama ovaj, što su bili itekako opasni nešto smo riješili, a ta jedna ipak prošla. To su one situacije koje su mene zapravo ovaj, strašile. Bojao sam se da ne dobijemo takav nekakav glupi gol pred kraj utakmice, kad oni već na neki način nasilu ovaj, e, pokušavaju te ubačaje. I to su situacije kad mi je možda malo žao što evo, kažem, nisam na licu mjesta, iako vjerujem da su naši dečki sa klupe uključujući jeli struž, i, i izbornika i stručni sožer, vikali da treba stajat bliže igračima njihovim da je puno manja opasnost ako pokuša ići na proboj do dolinije nego ako je centrira unutra ali evo nisu oni to iskoristili i bilo bi stvarno ovaj ne na neki način nepošteno i nepravedno tako je da, da su oni to pogotovo jer nam nije dosuđen, ali baš prvi puta ono očiti jedan očiti faul koji se dogodi na Guardiolom i ovo je recimo za mene stvarno puno se pričalo o sudcima, i ovo, ali ovo je baš ona jedna istinska i klasična pogreška koja ne znam kako se je dogodila s obzirom da ima var. E Pohvalio sam vas obojicu kako ste dobro i točno previdjeli u analizi priutomice, pa ću sada i malo sebe ovaj, pohvaliti jer sam previdaći Abdol Rapman ali ja sim, mislim čovjek nije dorastao ni blizu eh, nivou ove utakmice, njenom značaju važnosti. I nisam impl implicirao ni, oči, ni, ni najavljivo da će on oštetiti Hrvatsku, ali da će sigurno nekoga oštetiti. je Hrvatsku teško oštetio, mogao je izravno skrojiti rezultat ove utakmice. Kako je Marko moguće da na toj razini kao prvo uopće sudi sudac tako, tako ovaj, e, nikakvog međunarodnog ugleda, a i e, govori su o aktivaciji vara. Zar ne bi glavni sudac morao vidjeti ovakav eklatantan primjer gdje je Gvardiol udaren punom, Amarabat punom Hvala. nogom udara Gvardiola u trku u nogu koja je ispružena. Pa to mora vidjeti sudac glavni. Da ima, sudac da ima kvalitetu za takvu situaciju mu ne treba var. A ali točno kad to što Već nema onda mi nije jasno zašto ne postoji VAR. A tu je sad problematika vara gdje on možda se i upali i dobiva obavijest glavni sudac, ali na, njegu, na, njemu je da li će on tražiti provjeru i reagirati ili ne. Znači opet donosi odluku glavni sudac. I on je možda svjestan svoje pogreške kasnije ovoga neke faule na granici. Kompenzacija, da. Ali je problem što iza par akcija iza toga e, mi primamo o, Livako, je u istoj to... akcije to dva, je to bilo, u nastavku akcije. U nastavku akcije, Guardiola je ležao i ja dva, tri puta on neće da izbaci loptu vani i dogodi situacija da se Guardiola vraća i Livaković obrani mrtvog zicara a, njima za izjednačenje. A, da li bi se onda uključio VAR? Vjerojatno bi, ali mislim, nema ne, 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 smisla i svrhe, pitaš me kako je moguće, nemam pojma kako je moguće. Kolina odlučuje i, i ovi gore ljudi. Ovoga, neka se brinemo u HNL-u kako je na kojoj razini oni sude, ali viš da je na većim smotrama to, to je moguće. Da, utakmice za broncu, doista, doista to je nevjerojatno. Ali ne, ne smijemo dozvoliti da nogomet odlučuju suci. Znači, ali evo, se, na se polo, to, rukomet... Na se to nažalost dogodi, moramo o tome reći, evo Hrvatska vodi 2-1 pred krajem utakmice, umjesto da bude penal za nju i za 3-1, čisti, pa ne može biti čišći nego što je, dogodi se što se dogodi Što goro... je najgore njihovi igrači i, i svi su na kraju krajeva jurili za sucem da. da ga natjeravaju da mu objasne da je nešto pogrešio to je, to je tek najsmješnije od da. svega u ovoj utakmici da. jer ako neko je trebao ovaj, imati e, prigovora to smo bili mi nakon tog e, čistog 11 terca koji bi odveo o, u ovu utakmicu definitivno na našu stranu jer to je bilo nekih dvadesetak možda minuta do kraja i vrlo vjerovatno rezultat 3-1, a mi smo u istoj toj akciji praktički, kažem, u nastavku, što smo sad spominjali, mogli dobiti gol, a da ne govorimo pred kraj i, i, i da na kraju vode sve na, na, stranu Maroka. Mislim, takva greška je ono, za mene ovo je prva ova prava greška na ovom svjetskom prvenstvu. Ima pogrešnih uh, ideja i logika dosuđenih i nedosuđenih 11 teraca, ali ovo je baš ono, velika, velika bez dvojbe. Skandalozno, da. Ne, skandalo, skan Sva sreća, da. evo, nije se, nije se odrazilo na rezultat i mi smo zasluženo osvojili ovu medalju. E, ti si napomenuo, i mislim, obojica ste govorili o igri preko bokova. Kako te se dojmila ova nova desna strana, možda, vam pa reći, frinudna desna strana za Vutabicu, Stanišić, Majer, pa je sad čak i sa dodatkom Kramarića? Pa Stanišić je bio u defanzivi dosta dobar. Odradio je sve ono što je trebao. Činio se malo drven prema naprijed. Pa prema naprijed mislim da s obzirom da smo i, imali namjeru da nam ta ljeva strana bude uh, na forte. neki način forte, da, ovaj, on je čuvao svoju poziciju i to je dosta dobro radio. Imao je jednu, ja mislim, ono mak, malo onako u grešku koju je situacija se mogla iskomplicirati jer su nije dobro izbio loptu, ali to je sve normalno i on je, da ne kažem, upao onako ono, ovaj, iz vedra neba i konačnici mislim da je odigrao dobru utakmicu što se tiče majera bez obzira što je on možda u nekom startu bio po toj desnoj strani mislim da smo svi vidjeli da je on jako puno ulazio u sredinu zapravo on i, i, i kramaricu radili te neke izmjene u biti tro, točno tražeći onaj prostor kojem sam rekao kad livaja odvuče zadnju liniju da jedan i drugi zapravo ulaze u te prostore mijenjajući se uopće nisu bitne pozicije da li će jedan biti malo više desno jedan više u sredini ali tu su često dobijali lopte nismo, nismo puno profitirali od njih ali to puno znači jer smo mogli razviti igru rasteretiti obranu i nastaviti sa našim napadom Nekad bi to bilo vraćanje ponovno preko zadnje linije, a nekad su bile i lopte u, u, u prostor gdje smo stvarali veliki problema i, i ovu utakmicu smo bili onako kako zapravo smatram da Hrvatska manje-više uvijek treba biti. Naravno da nije jednostavno, ali treba takav pokušaj biti, a to je da budemo i opasni prema naprijed, da taj posjed ne bude samo ono pusto držanje lopte u takozvani dosad jer imamo ne. mi i kroz sredinu to možemo raditi ko nekada barcelona ili španjolska nogometna reprezentacija ali moramo doći onaj jedan korak naprijed jer on je jednostavno bitan <laughs> za svaku utakmicu a to je da budeš opasan da zabijaš golove jer kako god da se stvari razvijaju uvijek postoji nekakva mogućnost nekog slobodnog udarca, nekog kornera protivnika i da ti iz toga zabije. Neke pogreške na kraju oklizne se. Uh, ili mislim, njihov gol je zapravo smiješan. To je pogodio jako loše centaršut, međutim, naš igrač je ne uspije izbiti napred nego je samo Ob obija. podigne u zrak i svi zaspu i dobijemo gol. To je tako u nogometu. Zato trebaš imati igru koja će ti omogućiti da zabiješ i ako si zabio jedan, da zabiješ i dva i tri i takvi pokušaj naše reprezentacije trebamo imati što više. Ja vjerujem da ovaj, kvalitete imamo dovoljno, samo moramo raditi te neke određene mehanizme u igri koji eh, ti omogućuju takvu igru. Goran je spomenuo tu kvalitetu više i gol više na koji Hrvatska treba igrati s tim stvarnom Mislim da, da ćemo se svi složiti. Kako te se u tom, u tom kontekstu i u tom smislu dojmio hrvatski napad? Ne mislim samo akciju za, za drugi pobjednički gol, nego općenito. To je bio novi, novi napad Hrvatske reprezentacije. Podobno, danas je znači napad brojčano. Brojčano smo bili dominantni gore. Znači, automatski se počutavati sa dva napadača. Ovo ono što smo i predvidjeli, mm -hmm. znači da će Kramarić i, i Rivaja biti koji će biti centrali, a Majer na desnoj strani, tako je bilo i to je bila dobra odluka. E, kada imaš problem Nemamo klasnog napadača, to je jasno izrečeno od strane izbornika. Čistu devetku. Tako, nemamo čistu devetku, onda taj problem rješavaš način da brojčano povećavaš kao što je danas bilo. Međutim, kada igraš protiv represacija kao što je Brazil, Argentina, ne možeš brojčano povećati broj napadača kad se trebaš braniti protiv takvih reprezentacija koji će biti dominantni. A Hrvatska protiv Brazila ne može biti dominantna kroz posjed, kroz igru, ne može riskirati na način kao što je danas riskirala sa Perišićom. Ovoga, ali u tim manjim utajmicama, kao što sam rekao i u uvodu, ne manjim nego protiv slabih ili pari protivnika, to je jedna ideja koja se treba raditi, jedna ideja koja će sigurno ovoga donijeti rješenje u tom našem segmentu koji je, koji je loši. E, čudna utakmica ako mogu tako reći U negdje tamo oko trideset četiri minute gorene ti iako smo gledajući gotovo uglas rekli da ovo izgleda kao da je nekako revijalna prijateljska utakmica a nakon je se to izrodilo itekako borbeno i žestoko jel to možda nekako ako možemo tako reći da, da nakon ali, uvodnih šokova i dva rana gola igračima je više teško igrati to je sedma utakmica malo vremena ogroman je i psihički i emotivni i, i psi, psi, psihofizički pritisak da. i onda mnoge budu teške glava bude teška a onda na kraju ipak shvatiš da ti igraš za broncu za treće mjesto na svijetu pa su se onda jesu se onda vratili na, da, na prethodne postavke. mislim barem ono što sam ja mislio mene je više ovaj atmosfera van terena mm -hmm. nego na terenu nekako mi je djelovalo kao da li je možda kod nas bio ton malo slabiji ovaj, ali mi nije djelovalo kao prije one utakmice gdje bi čuo svaki huk s tribine, gdje je kao da je malo toga izostalo međutim na terenu sam vidio da igrači uh, jednako se bore jednako pokušavaju grizu da s time što uh, ta nekakva agresivnost uh, i, i, i puno izmjene lopci koje se dogodila recimo u prvoj utakmici između Maroka i Hrvatske nije tu današnju bilo toliko jer no, i oni a i mi smo bili malo širi nego u prvoj utakmici posebno oni zato smo na kraju krajeva imali puno bolji ovaj i šanse i u prvoj utakmici ako se sjetite to je bila jedna jedina šansa ona od e, Vlašića a ovoj drugoj smo imali ne samo šanse nego i osjećaj da bi se iz svake akcije moglo izroditi nešto jer na kraju krajeva tu je sada bio upravo u pitanju taj što umor i što pad koncentracije. Naravno, vidjeli smo koliko je samo igrača leglo i uhvatilo se uključujući i naše Kramarića ovaj, i morali su biti izmijenjeni posebno kod Maroka. Oni su dali puno više nego mi da dođu do ovdje dokle su došli, a ja mislim da više nisu imali snage jednostavno i Hrvatska, osim što je imala snage, imala je i onu kvalitetu jedan jedan, kako bi to rekao, ovaj, jedan, jedan korak, jednu prednost više od njih. To sam od početka vjerovao i znao da imamo e, naspram Maroka i evo sad na kraju smo je uspjeli to, tu utakmicu pobijediti i, i osvojiti tu medalju koja je jako vrijedna. Jer dolaze nazad naši dečki i naša hrvatska reprezentacija je pobjednik. Jako puno se od, od pamti vijeka se piše i priča o tome jesu li uopće potrebne te utakmice za treće mjesto za broncu. E, ako moramo sad na trenutak malo abstrahirati, kod nas se kult reprezentacije i e, cijela ta nekakva priča oko navijanja ponosa značaja stvorio na bronci na bronci u francuskoj ok i prije, su, i prije se i u kvalifikacijama za euro 96 šest je cijela nacija disala uz reprezentaciju pratile su se utakmice bile su prazne ulice kad bi se igralo protiv estonije kamoli neke, neke važne utakmice ali ovako ako Znam je to teško to zanemariti nama, pogotovo tebi, ali jesu li te utakmice potrebne za treće mjesto? jel to ne, neki, vidi na Twitteru baš traje rasprava, je li to antiklimaks, je li to nebitno? Je li? Pa ja sam mišljen da su potrebne. Mm. Znači svako natjecanje ima prvog, drugog i trećeg. I mislim da od strane UEFE jer to je to jedna potreba za Europsko prvenstvo da se vrati ta da, utakmica. Da, za treće mjesto. Da. Mm. To ima svoju, svoju težinu bez obzira mm. na emotivno pražnjenje kad izgubiš polufinalnu utakmicu, mislim da ta utakmica ovoga, pogotovo u nogometu ima, ima težinu, ima značaj. I svakako da je ovo dobra odluka da se, da se igra. Jedino što bi razmatrao budućnosti što se ti tiče nogometa ovako na svjetskim europskim prvenstvima je ukidanje produžetaka. Absolutno. Nakon 90 minuta mi se trebalo odmah ići izvođenje kaznenih udaraca i to je to. Slažem se, Goran, što ti misliš o pa dobro, to sam ja davno rekao, to je pogotovo... Jer kako ti nakon 90 minuta, pogotovo po vrućini, dobro, u Kataru je vruće, u bilo gdje drugo da se igra, kad se igra e, u Europi ljeti je neizdrživo vruće, to znaš sam kako je bilo u Francuskoj ili, ili u Njemačkoj, gdje smo bili kao gledatelji, ali kako nakon toga itko očekuje da igrač može trčati 30 minuta? kvalitete igre... Znači još trećinu utakmice, koji je to smisao? A dobro, to su sad nekakva pravila koja već sigurno duže vrijeme postoje i možda je ovaj, nepotrebno da mi raspravljamo o njima. Tako bi govorio kad tvoja generacija ne igrala produžetke kova. <laughs> nije se dogodilo, međutim isto tako je moglo. Igraju se u nekim drugim takmičenjima, posebno kad su u pitanju, je li. E, takozvana kup natjecanja ovaj, e, i domaća i, europska evropska se takve stvari, ali počelo se već pomalo s obzirom na količinu utakmica koji, koju imaju određeni klubovi, posebno ovi najbolji, najveći, počelo se i u određenim državama da nema takvih, nego možda čak i druga utakmica ili da se ide direktno na, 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 na... sterce. Ovo je svjetsko prvenstvo, teško će tu doći do, možda do nekakve promjene ovaj pogotovo ja ne bi volio da dođe zbog hrvata jer nama to očito paše nekad zadnje vrijeme četiri od četiri to je i zašto, zašto da si to ovaj, tu mogućnost ukidamo <laughs> doduše koliko smo jednu smo zapravo pobijedili u u toku tih 120 minuta, to je s Da, Englezi. Sve ostalo smo zapravo poslije išli na, na, penale, da. na penale. Englezi su bili u polufinalu 2018. Da. E, Lozo, o, ovo je bila, kao što ste i vi sami istaknuli obojca u, u analizi prije utakmice, u predviđanjima, potpuno drugačija utakmica. Vidjeli smo potpuno drugačiju i kadrovski i e, pristupom i, i htjenjem i stremljenjem i Hrvatsku i Maroko, a samim tim i potpuno drugačiju od koja je bila prva u skupini istih suparnika. A je, ja sam tokom cijele utamice samo osjećao žal, pogotovo nakon završetka ove što nismo u finalu i što nismo Argentinu pobjedili. Ili ovoga, da smo bar na produžetke ili penale ispali Argentine. Mislim da smo bolji, bolji, bolja ekipa od Argentine i da smo bolji od njih. I ovoga, to, to je sad jedna utakmica i to je baš veliki žal. Mm. Jer smatram da Sad, dalje, kad će se raditi neka analiza ovog prvenstva, vjerojatno će se izborniku postavlja pitanje što misliš, odnosno što bi promijenio to utamice protiv Argentine. Mislim da će odgovor biti svakako osježavanje igrača u smislu Brozovića, Modrića i, i ne znam ko još, i Juranovića ili Kramarića koji su aj najviše minuta odigrali na svjetskom, a to se protiv Argentine vidjelo da nismo imali svježinu i da su ti neki detalji odlučivali. Misliš da ih je trebalo ranije izvaditi? Možda možda je trebalo dati više povjerenja Majeru, danas ovdje pokazuje on i Stanišić donekle dobar e, stoperi e, u Aju napadu se miksalo, ali da smo, da smo možda odmorili luku više i, i Brozovića, možda bi ta Argentina bila prolazna. To je možda, možda, oga, ali to je et, samo taj jedan detalj a ovo sve ostalo je bilo briljantno. E, to mi jedino žalio, jer smatram da smo ispali od ekipe od koje smo bolji. Goran, evo, Lozu je dao na nekako se malo se vratio tu nedavnu prošlost. Kada ovako se sjetiš od Maroka do Maroka, ovih sedam utakmica, kad nekako podvuče srtu, razmisliš po tim segmentima, znači Maroko, Maroko, Kanada, Belgija, Japan, Brazil, Argentina i evo sad na kraju opet Maroko. Kakav ti je nekako dojam ukupni, kakav ti je sukus kad podvuče srtu? Pa da smo igrali pravo natjecateljski, turnirski, Turku onako kako se i treba igrati. E, prvu utakmicu krećemo, znamo da je ona jako bitna i da se ne smijemo okliznuti. I nismo. Igramo protiv protivnika za kojeg vjerujemo svi u Hrvatskoj da smo bolji. Hvala Bogu, evo sad smo to i dokazali. Međutim, protivnika koji u toj utakmici bio i tekako ovaj, koncentriran i onakav kakav nam zapravo niti malo ne paše pun agresivan rastrčan a odzad koncentriran i, i, i vrlo tvrd oprostite što samo ću se kratko nadovezati točno nastavak na to što si rekao jer danas je upravo ti si isticao kako sva ta solidnost, tvrdoća, čvrstina Maroka kreće iz zadnje linije, njima su danas nedostala tri od četiri branića i bilo bi, i Hrvatsku su nedostala četiri igrača, to isto moramo reći iz prve momčadi, ali Hrvatska to puno kvalitetnije, bezbolnije pa i da, bolje da, nadoklad, Imamo da. širi kadar, to da. smo ono pričali da mi imamo u ekipi dosta igrača koji i kako mogu zamijeniti da u startu zapravo krenu, oni ne bi se sad to nekakva velika ova razlika osjetila samo su nijanse u pitanju nijanse i izbornikov da u, u dvoboju desetkovane hrvatske desetkovanog maroka hrvatska je bila daleko bolja oprosti je, nastavio si, prekinuo sam te u, u podsjećanju da i hoću reći da uh, nakon toga pobjeđujemo Kanadu i opet nam je situacija gdje trebamo odigrati pametno inteligentno protiv protivnika koji ako nas pobjedi nas izbacuje znači imamo aktivna zapravo dva rezultata, to je neriješeno i pobjeda naravno, i to smo odigrali odlično sat vremena, posljednji pola sata je bilo šuškavo, to moramo priznati, moglo se dogoditi svašta, na susreću nije, i nakon toga kreće ovaj knockout faza, koju dobivamo odmah jako neugodnog protivnika, e, neatraktivnog u smislu neočekivanog. i neočekivanog, mm. naravno, a ne atraktivno na ovoj nekoj svjetskoj razini međutim vrlo kompliciranog i teškog pogotovo za nas i, i to uspijevamo pobijediti i to nakon što su oni poveli da bi se onda dogodila fantastična utakmica s brazilom koju opet igramo na nivou nedostaje nam određene stvari međutim nevjerojatnim hrabrošću, upornošću i, i požrtvovnošću naših igrača ovaj, uspijamo doći do, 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 do 11 teraca i na kraju proći. Dakle, sve su to prevelike stvari što se tiče ove reprezentacije koje pokazuju njihovu snagu mentalnu, emocionalnu, psihičku i fizičku i ne smijemo gledati apsolutno ništa na ovu utakmicu protiv Argentine. To, je, to nas je ono što se kaže, gdje nas je malo sreća ovaj, pogledala, ovdje nas je totalno zažmirila i izgubili smo to utakmicu, ali onda evo sa ovom posljednjom vraćamo se na, na, na puteve slave, e, sa utakmicom koju smo odigrali onako kako trebamo odigrati za treće mjesto. Bez nekog straha, bez respekta, sa uvjerenjem da smo kvalitetnija Momčad. I tako je izbornik jako mi je to drago što je izbornik zapravo postavio takvu. Momčadi. Jer u, u, u onom početnom trenutku smo se malo odvojili šta kako ne, ne mi, nego vjerujem svi Perišić sad na nekoj novoj poziciji u biti ispalo je super. I ja sam takvu ideju još zazivao protiv Brazila razmišljajući o njihovoj kvaliteti njihovoj. Ti si prije utakmice i on to i govorio, sjećam se. Da da, o, i, da jer put. smatram da Perišić može to odigrati. Mm. Naravno, ponavljam opet, ne, ne treba nam to u kontinuitetu ali ako se dogodi nekakva takva situacija, treba iskoristiti ovaj, njegovu, njegovu igru, njegov način igre i njegovu I svestranost, kvalitetu. Da. Svestranost, tako je. Da. E, da li će postaviti momčad suvereno, napadački, dominantno, autoritativno. Mislim da, da je to ono što najviše, što najviše imponiralo. A kad smo kod Alića, što kažeš na to što da je, posvetu, da je pobjedu i broncu posvetio Čiri Blažević? Pa, jako simpatična, ovaj, jako je meni simpatična stvar s obzirom da je sve ono što je rekao istina. Je. Može Dalić osvojiti i drugo i treće mjesto, ali Čiro će ostati trener svih trenera. Ok, to je tako u životu nekad neke prve stvari se ovaj, pante pamte i ostavljaju u veći trag. Međutim, ja garantiram i uvjerenja sam da su ovo jednako velike stvari i čestitam još jednom ovim dečkima tako da bez obzira što sam često znam, sam bio ovaj svjedok situacija gdje bi ljudi prilazili, a vi ono 98, vi ste ovo, vi ste ono, ja sam mi govorio, nemojte ljudi, ovi su fantastični, ovi su još bolji I, i, na kraju krajeva tako se ispostavilo ovaj, i tako mi je jako drago da su oni večeras pobjedili, da su došli i da se vraćaju zapravo doma kao pobjednici, i evo, ova posvjeta Dalića Čiri je u svakom slučaju hvale vrijedna gesta. Da, iz prošlosti koja je to lijepa i slatka i trofejna i puna medalja moramo otići malo u budućnost. Lozo, kakvu vidiš Hrvatsku nakon ovoga? Mislim, nije nikakva tajna, znamo da je Modrić ne poderiva, ali evo, 37 godina prema 38 ide, nije baš ni Perišić u cvijetu mladosti. E, kako, ne nužno sad za Final Four Lige nacija, to očekujemo više manje ovakvu reprezentaciju kao što je bila na svjetskom prvenstvu, ali u ciklusu kvalifikacija novom koji dolazi, to je za Euro, e, kako kako vidiš Hrvatsku, ako može po pozicijama, po linijama, kako, kako ti paš? To neće tu biti veliki promjena, smjena generacije je napravljena, znači nakon Rusije ti stari igrači su se oprostili, e, mladi su ušli tu i eventualno još dva, tri imena nova će uskočiti. E, do sljedećeg eura dobro nije baš, nije baš mala stvar da odlazi luka modrić neko će... pa ne vjerujem da će da ja mislim da će on euro odigrati i jel da a nakon eura ne znam ali sigurno će to je i najavljeno da će on je mislim izbornik na jednoj je rekao luka ćeš dugo ostati s nama mm -hmm. e, ne precizirajući da li će to biti u svojstvu igrača ili u svojstvu stafa ali ja očekujem da ćemo Euro odigrati. Ali što znači pa, hoćeš će če... tada imati 39 godina, misliš da će biti tamo? Čabi, igra, stižde, ali on isto s 39, ali njega. ali mi smo smjenu generacije dobro... 38 i 10 mjeseci. <laughs> Kad bude final imat će 38 i 10 mjeseci. Ovoga smjena generacija je napravljena i dobro je napravljena. Imamo još nekih mladih igrača koji će ući, to su so ovi iz U21 representacije. Vidjeli smo i Sučić da je tu... I to sam se baš htio pitat. Mene Sučić jako intrigira gdje, bi, gdje njega vidiš u nekakvoj bliskoj? Mislim, nije isto kao ono kad je bio prošli euro pa smo govorili da je Guardiol budućnost. Guardiol je već tada bio sadašnji s hrvatske reprezentacije. Imamo, imamo, njega, imaš tu njega po ajde, slične uloge, on i Majer. E, imaš Baturinu iz Dinama koji će se razviti, imamo Ljubičića, imamo Bijuka, imaš Belju, imaš Šimića. E, ova dva stopera su već unutra. E, još će se neko tu pojaviti na HNR razini. Tako da što se tiče te budućnosti imamo dobro pokriveno sve za sada. Ja sam rekao samo Hrvatska neće biti to problem kvalitete igrača, ni tehničke, ni taktičke, samo hrvatski karakter mora ostati kakav je. To je karakter Luke Modrića. Znači, on je lider ove reprezentacije i svojim ponašanjem i svojim ovoga, svojom energijom vodi ovo u nekom pozitivnom smjeru i zato imamo ovaj rezultat koji imamo mislim da u budućnosti isto neće biti sporna kvaliteta i razina tih igrača bit će možda i bolja nego danas, ali mora i karakter ostati ovakav je. Dobro, znači onda nekakvu sredinu budućnosti nakon Modrića, hoće to biti sredina znači Brozović, Kovačić, Majer ili Brozović, Kovačić, Sučić? Od ta četiri će se vrtiti, možda još neko uskoči, ali E, sad kad si me spomenuo za ko, Kovač će preuzet vjerojatno... Ulogu Luka Modrića. Tako je, ali mm. za, za, ovu emisiju ja bih njemu danas posvetio ga dosta pažnje. S obzirom Samo daj. Da u uvodnoj se emisiji rekao koliko je dobar statistički i sigurno će biti u momčadi prvenstva kao vezni igrač e, najviše kreiranih izglednih prilika, mm. ali danas, na primjer, obični gledatelj kad gleda utamicu neće zamijetiti Kovačića, ali ako sa stručne strane, Znači to je nevjerojatno kako igra u fazi obrane. E, koliko dobro zatvara linija dodavanja, koliko dobro predsjedca, koji timing pressing ima, kako izlazi kad je oduzme, reposjed, znači fenomenalno. Ono, kažem običnom gledatelju za oko, nije dominantan, ali ultra dominantan u tim defazivnim zadacima i po meni možda uz Libakovića i Guardiola prvo ime Hrvatske na prvenstvo. Da bitno je što iz tih njegovih reposljeda i tih defazivnih akcija izravno kreću napadi. Znači, on je od, ne samo što otkloni suparničku opasnost, nego odmah kreira opasnost Hrvatske po A, meni, je, meni, je, to kad imaš takvog veznog igrača koji, koji iza sebe ne treba imati osigurača defanzivnog, nego, koji je kompletan, koji znači, toliko je dobar tehnički prema naprijed, toliko još bolji i, i koristan u, fazi obrane. E, oduševio me ovo prvenstvo, a večeras sa kad sam gledao utakmicu stvarno fenomenalno. Mhm. Goran, ne moram tebe isto pitati, koga vidiš kao uh, igrači koji bi mogli uskočiti, ne nužno kao nositelj, evo i kao nositelj, zašto ne i to pitanje, znači znam da si ti ovaj, zastupaš tezu da će Luka Modrić još drugo ostati, da treba ostati, ali ko, tko, tko, nakon Luke, kako će izgledati život Hrvatske nakon Luke Modrića? Dobro, to će se iskristalizirati, to mhm. apsolutno sada u ovom trenutku ovaj, nije neki problem. E, činjenica je da je sad ste i na kraju kreva vas dvojica nabrojali i na neki način prededente za, za tog lidera to su ovaj Kovačić prvenstveno onda Brozović koji je tu već godinama i koji dalje sigurno još barem 3-4-5 godina može biti tu za to neko prelazno razdoblje, a onda će se pojavljivati i, i, i mlađi i već sad ih imamo e, ne dvojim da će se pojaviti još neki drugi koji će se svojim igrama ovaj, ubaciti u reprezentaciju, a onda nastavkom kvalitetnih utakmica ovaj, postati važan dio, pa samim time od njih će se netko pokazati. Ne treba ni Guardiola ovaj, izuzima tu. On sad već 20 godina igrao ovaj, je jako zrelo i fantastično ovo ovaj, svjetsko prvenstvo. Vrlo vjerojatno je ovaj, ako je Kovačić i Modrić su tu blizu, mislim da ni Guardiola nije daleko od te nekako prvih 11 svjetskog prvenstva. Da. S obzirom na to, to mu već daje dovoljan ovaj i, i motiv, ali i vrijednost da on u nekoj sljedećoj, sljedećem periodu od par godina ovaj, preuzme tu jer ako tu, tu palicu kapetana i vođe, jer sad kad već pogledamo dakle, sa 20 godina tako fantastično igra i tako se samouvjereno ponaša na terenu, vjerovatno će mu doći ono drugo, da kad on već bude na neki način starosjedilac u reprezentaciji, da će mu ta, ta nekakva, ovaj, da ne kažem vlast, jer nije to vlast, ali ovaj, ta jedna momenat gdje on bude vođa te momčadi doći samo od sebe i uvjeren sam da on to i može da ima taj kapacitet. Da, prirodni lider. E, vidiš li ti možda, Marko, nabrojali smo neka imena koja se vrte, koja se sami se ti igrači nameću, ili e, možda imaš još nekoga na koga bi obratio pažnju, na koja bi našim gledateljima skrenuo pozornost i možda ima neko mjesto gdje je Hrvatska deficitarna, gdje bi na, na koga bi posebno trebalo pa, deficitarni pogledati. Deficitarni smo vidio u tom napadačkom dijelu, tu će se vjerojatno tražiti rješenje u u mladim napadačima Uz postojeći kadar koji je e, imamo sad Final Four lige Nacije tu će još biti jasnija slika ali sigurno su to ovi dečki iz U21 reprezentacije koji su također uspješni kvalificirali se sa na Euro i tog kadra treba tražiti e, rješenja za odnosno puniti puniti reprezentaciju e, a, bruse, da, slijedom, ja. a ev, ja mislim da nema tu sad nekih iznenađenja sve sve se zna ko su ti igrači, što su i trebaju iskočiti, dobit će priliku, nema uopće opće, sve poznat. Mm -hmm. Evo, e, kapetan Luka Modrić je komentirao, e, citiram sad njegovu izjavu, budućnost našeg nogometa je svjetla. Neki su prvi put tu i odmah su osvojili medalju na svjetskom prvenstvu, a meni je za to trebalo 12 godina prošao sam sve i svašta, oni to posebno trebaju cijeniti. I sad ide najvažnije, igraću za Hrvatsku i dalje u Ligi Nacija, znači Final Four koji je u lipnju za pola godine, nakon toga ćemo vidjeti kako dalje. Goran je komentar. Pa upravo ono što sam rekao, mislim da ne trebamo žuriti sa nikakvim zaključcima što se njega tiče, s obzirom kako se je razvijala njegova situacija, ovaj, apsolutno trebamo pričekati eh, taj moment za početak da završi se ovo, nogometno klubsko prvenstvo jer obično takve odluke dolaze tako nekako preko ljeta i nakon velikih natjecanja sad s obzirom da mi imamo i taj final four u ligi nacija što je postalo jedno vrlo bitno i i, i eminentno u ga natjecanje je učinilo, da. tako je ovaj a mi smo, mi sudjelujemo dakle nema dvojbe da će on tamo ako bog da bude zdravlja biti a nakon toga opet, ovisi će o njegovoj situaciji u njegovom klubu, koliko on bude tu imao nekakve promjene, vrlo vjerojatno pitanje do kad će on moći igrati u Real Madridu. Ne do kad će moći igrati na ovom nivou, jer ja vjerujem da on ovaj nivo može bez problema još dosta dugo. Samo je pitanje do kad će igrati u Real Madridu. Onog trenutka kad ne bude više u Real Madridu, ja vjerujem da će i njegova volja što se tiče samog nogometa možda pasti i s obzirom na to možemo pričati o tom situaciji da će teško vidjeti sljedeće svjetsko prvenstvo. A sve drugo, kažem, ono što on do sada pokazuje, kako on u ovim godinama igra, ne bi trebalo biti problem. E, moramo tako malo otići, u tu bližu budućnost što se tiče i Luke Modrića i Hrvatske reprezentacije. E, gdje ti njega vidiš lozo za godinu dana? Znači, on ima, bitno naglasiti da on ima još ugovor sa, sa Realom, ali evo, koliko god on sjajno igrao, kako se kaže, we're not getting any younger, ništa nije mlađi. ta, ta pitanja se postavlja od da. njegove 33. godine. Da, a moramo <laughs> tako jednostavno. <laughs> pa ne znam di ga vidim, vidim ga, ako bude zdrav, meni je fascinato da ne ozide. Mm -hmm. Toliko, a, a nije da se štedi baš u Kako to tumačiš? Ne znam. Znači, nešto je ozija da isto faktor sreće. Mm -hmm. Dobre genetike, sreće, naravno rada i profesionalizma. E, vidljivo je i to, čitamo kroz medije, koliko je posvećen sebi tijelu i koliko je očuvao svoje tijelo. E, koliko je detaljan u tim nekim prehrabenim navikama, dodatnim vježbanjima, individualnom treningu, koliko je posvećen sebi. E, pff, genetika možda dobra i, i naravno sreća. E, Diga di za godinu dana, pa isto koji sad na terenu, mislim, produžen ugovor sa Realom. E, naravno to, oni u Realu vjerojatno gledaju statički koliko on doprinosi rezultatu utakmici, brojke gledaju gledaju naravno te fizičke parametre i ako on i ovu godinu bude na nivou koji oni zahtijevaju mi da znači će produžiti još ugovor igrati još godinu. Mm -hmm. U Realu. Da, slijedi to znači UEFA je od te lige nacije koje prve dvije godine nitko od tih super zvijezda nije htio igrati, svi su nimalo skriveno to govorili, da im se ne da igrati to jedno šir, natjecanje, smatrali ga, smatrali ga, ovaj, nepotrebnim i nevažnim je, jako je po, podigla ne samo prestiž, nego i, i, značaj, bitnost tog natjecanja od tog nekakvog neželjenog čeda e, svjetskog prvenstva i eura je postala, postala jako bitno. I sad čeka u Lipnju, ne, dakle nema eura, poremetio se taj prirodni nogometni slijed velikih natjecanja, nema ih u Lipnju i Srpnju, nema eura, ni svjetskog prvenstva, nego ovako igraju se <laughs> u božićnim terminima, a zato slijedi ta Liga nacija. I sad Hrvatska je tu jedan jako snažni, atraktivni turnir, igra sa Nizozemskom, Španjolskom i Italijom, taj Final Four, kako tu vidiš? Nizozemska, Španjolska i Italija. Tako je. Pa, u Nizozemsko se igra u Lipnju. E, zna, e... Sve četiri dobre reprezentacije Hrvatska u ovom trenutku, možda pola koraka ispred svih. Uh, uh, Kad se ga turnir u lipnju, uh -huh. dosta dugo, 5-6 mjeseci, uh -huh. vidjet ćemo hoće će biti uh, ovaka ovaka, ovakva energija, ovaka Zanos. Zanos, ali ovo sve ovisno, to je prvo u Damcijanski, igramo kako ide, to uopće sad nisam u tome, ali suvereno idemo na to, idemo kao favoriti na tu Ligu nacije. Pomeni te utakmice, ajde sad je Final Four, ali utakmice Lige i kvalifikacijske utakmice, to su utakmice u kojem bi radio ekipu bez Luke Modića. Znači ne bi ga trošio mm -hmm. na, na, na te utakmice, nego samo na, na glavne turnire ili na Final Four. Zanimljivo. Modića. Šta misliš o ovome, što, Lozo, što, pregla, što, predraže, što predlaže? Dobro, sad pričamo baš upravo o Final Fouru, dakle mm -hmm. to je situacija kad se ne može to raditi, ali u svakom slučaju na jesen kad dođu utakmice ovoga, kvalifikacija za euro. Kvalifikacija i koliko mi se čini naša grupa nije neka zastrašujuća. Nije, nije, <laughs> najblaže rečeno. <laughs> ovaj, I u takvim situacijama svakako bi trebao napraviti se nekakav dogovor. Ukoliko Luka nastavi i kaže da želi i dalje igrati za reprezentaciju, da ga se možda malo i poštedi. Jer e, sigurno će mu trebati što više odmora i što više slobodnih dana po tom pitanju, to jest manje utakmica jer utakmice su to što najviše troše igrače i, jer sad je već će biti upitno koliko će igrača zapravo čim počnu prvenstva i, i, ono onaj kako bi rekao drugi dio prvenstva koji, u kojem se većina stvari odlučuje a sve te velike momčadi imaju zapravo igrače ovim, ove reprezentativce koji su bili na svjetskom prvenstvu i i moglo bi se dogoditi dosta ozljeda, tako da evo, samo neka ovaj, toga ne bude i onda će se lako kalkulirati, zapravo raditi planove vezano za njega ili za bilo kojeg drugog reprezentativca. Inače, samo evo, spome, nad, došli smo do tog Final Fora Lige Nacija, moramo spomenuti da te kvalifikacije za Euro kreću već sutra su tako reći u ožujku tri znači za, za doslovno tri mjeseca, Hrvatska skupina sa Velsom, Armenijom, Turskom i Latvijom otvara na poljudu 25. ožujka, 25. trećeg sa Velsom i onda tri dana kasnije igra kod Turske. Dakle, to je ona najbliža budućnost što se tiče službenih utakmica koja slijedi Hrvatsku. To su idealne utakmice sad da. za, za dati priliku i, i probavati eksperimentirati sa mladima. Mislim da ne možemo ne bi dominantni koga god da stavimo protiv tih protivnika. Jer skupina nikad... je stvarno ono kao da si je birao sam. Idealna za što još dodatno pomlađivanje, još dodatno provjeru i još dodatno... Takozvani razvojna skupina. Tako je, dava priliku mladim igračima i da širiš kadar. Ja. Dobro, u reprezentaciji moramo znati jednu stvar. Moraju i trebaju praktički uvijek biti najbolji. Mi tu nemamo priče, ni ko smije raditi ono da ne kažem zajebancije sa reprezentacijom. Tu jednostavno e, mora igrati najbolji. Može biti određeni kalkulacija kad pričamo o ovim stvarima što se tiče umora, što se tiče previše utakmica za, za one najbolje i na kraju kreva sada nakon svjetskog prvenstva, ponavljam, bit će sigurno ova, možda nekakvih i odustajanja i zahvaljivanja reprezentaciji, što treba prihvatiti ono i dostojanstveno i zapljeskat tko god to napravi jer je znači sam već ovaj, eh, shvatio a i puno dao jel imaš tu i, kažu... možda neko ime od kojeg očekuješ takav potez pa ne nemam ja tu posebno ime, nego smatra sam svi ovi igrači o kojima se inače to raspravljalo. To su, ovaj, ne znam, Lovren, Vida, uh, Perišić, svi ovi malo stariji, naravno. Mm -hmm. uh, Modrić i ne znam ko je, ko, koga tu još imamo. Koji su iznad 30. godine uh, i to 32. 3 oni su svakako ti igrači koji ovaj, mogu takvu stvar napraviti ja ne kažem da će napraviti niti da trebaju napraviti nego samo smatram ako do toga dođe da ako do toga dođe da onda u tim slučajevima treba raditi te nekakve uh, kalkulacije ili ti smjene generacije ili ubacivanje svježe krvi međutim svi drugi bez obzira i ti isti igrači ukoliko odluče da ostanu ako su zavrijedili i ako budu igrali svojim klubovima i budu igrali na nivou kojem su igrali da bi došli u reprezentaciju, ne vidim razloga zašto bi mi bilo koga trebali tjerati iz reprezentacije ili prekrižiti. Jasno. Evo, pitanje, pitanje ovaj, gledatelja za tebe, Gorane, da će ova, ova tema koju si i ta, ti sam natuknuo, pa je očito zaintrigirala gledatelje. Pitanje za gospodina Vlaovića. Bili Luka Modrić treba, trebao se od nogometa oprostiti u Dinamo? Što mi tome? Pa to nije pitanje za mene, to je za njega Evo, puta. molim za tvoj komentar. <laughs> pa ponavljam, ovaj... Jako će ovisiti o tome kako se on pa bude osjećati. Oprosti, pa, pa, pa da Lozo HNL nema četiri, nego recimo pet predstavnika u nekom finalu budućem. Da, ukoliko se bude došao Dinamo, sigurno neće više ići u reprezentaciju, jer to mi je ovaj nekakva logika. Bili se trebao, pa Dosta igrača je ovaj, imalo uvijek tu želju, između ostaloga i ja. Nekome se dogodilo, nekome se nije dogodilo. ovaj Svaki pona osob mora o tome razmisliti i, i sam odlučiti. E, s obzirom na nivo kojim je Luka igrao ovaj, do sada i ako sada prestane sa, ne znam, nakon ne ove godine, jer što kaže Lozo, ja sam isto uvjerenja da bi njemu Real morao produžiti još jednu godinu, jer s obzirom što šta sve pokazuje, nema nikakvog razloga. Jedino ako ćeš slijepo gledati, ok, ima 37 godina. A sve drugo, ako što zažmiješ ono i ne, ne vidiš real. tu brojku, mm -hmm. ti ga jednostavno moraš produžiti. Jer na kraju krajeva i ove utakmice koje su igrali poneke bez njega, to, to, to ovaj, na real, nije, nije bio prepoznatljiv. <laughs> i to su, ja imam, ovaj, pratim malo i te španjolske medije i to sve, definitivno svi to primijetili. I s obzirom na to, vjerujem da će Luka još sigurno godinu dana ovaj, produžiti u realu, a nakon toga, da li će ovaj, osjetiti potrebu da se vrati u Hrvatsku, da živi u Hrvatskoj, da još možda igra, jer će moći sigurno, ovaj, jer kako čovjek igra, mogu bi možda i sa jednom <laughs> igrati. <laughs> <laughs> ovaj, tako da, ja bi volio to. Evo iskreno rečeno, meni bi to bilo predivno o, o, tako jedna stvar, ali naravno kažem, pitanje je za njega i on, odluka će biti definitivno njegova, niće mm -hmm. ja Kada se govori o toj budućnosti hrvatskih igrača, njihovoj neposred, prije svega klupskoj budućnosti, nakon ovakvog turnira posebno intrigira e, Domenik Livaković. Misliš li lozo da će on napustiti HNL nakon ovakvih predstava na svjetskom prvenstvu. Pa ako dođe dobro ponuda hoće. Gdje njega vidiš ovako u ligama petice? A meni je ono tip ratara, Atletico Madrid, ako za takve momčadi, ako govorimo o top razinama, uh -huh. vidimo... A govorimo? Da, vidimo da Bayern traži zamjenu za Noera koji je na I slomio se. Čak i ajde, na toj razini u Bayernu, ok. Ok, dosta dobro, pogotovo je za Europske utajmice, takav tip vratara je Bayernu potreban. A kakav, kakav je Livaković tip ratara, po tvojom mišljenju? Uh, znači, fenomenalna igri, htio uh, ja sam reći igri nogom, u fenomenala izlazcima igri 1 na 1, dosta dobro popravio igru nogom, i to je bio jedan od ja mislim, razloga zašto nije postigao već ranije transfer i zašto nije već na vrhunskom nivou, odnosno na većim klubovima. I tu razinu je dosta dobro ovoga popravio. I mislim da s ovim utakmicama što je branio na svjetskoj na ovoj, na ovoj razini da, da će se napraviti neki transfer ako to bude prihvatljivo njemu i uh -huh. je li ti njega isto vidiš gore ne? u nekom pa ja klubu? evo kad već pitaš e, mislim da je Levaković zapravo puno više za veliki klub nego za manji on jedinu manu koju ja njemu vidim su izlasci e, na visoke lopte Centršu. Među ostaloga da i današnji e, manu u smislu da nije nije ona nije toliko siguran u tim izlascima a sve ovo drugo je kad je u formi, stvarno kad ga ide je fantastičan i s obzirom na to, mislim da bi puno bolje funkcionirao u klubu koji je na visokoj razini u svom prvenstvu i onaj klub koji napada i većinu slučajeva ima posjed, pa mu treba igra sa golmanom jer to je sad već isto tako na jednom jako zavidnom nivou nema više nikakvog straha, nema više krivih ispucavanja, čak se usudi i prebacivati igrača da bi tražio na bok svoga. I to igrača. je pogađao gotovo redom. Jedan na jedan, što kaže Lozo je fantastičan i danas je imao takvu jednu situaciju. Sa tri metra brani čisti gol. Tako je, ovaj, odlično se postavio, odlično je ruku postavio, obično golman je tu rašire ruku, on je ostavio ruku u tijelu i ropta ga je pogodila, ali je on to napravio. Tako da, ovaj, u većini tih slučaja on dobro reagira i s obzirom na to, kažem, svakako bi bolje ovaj, se uklopio u momčad koja je napadačka i koja zapravo, tokom čitavog svog igranja u svom prvenstvu dominira i, i treba tako golma. E, što kažeš, moram se pitati kao bivšeg igrača vrhunskog španjolskog kluba i čovjeka koji i dan danas rado prati nogomet tamo imaš dosta kontakata. Što kažeš na ovu e, lozinu observaciju da je on golman za Atletico Madrid? Pa to je definitivno to. Okej, ok, oni su možda malo više onaj e, okarakterizirani kao momčad borilačka ona koja je agresivna koja ganja sve po terenu ali definitivno i fantastično se brani. ali oni svu tu svoju obranu znači ne dovlače u svojih 16 metara većinom je to ipak su to udarci izvana većinom su to nekakvi dolasti jedan na jedan tako da definitivno da međutim s druge strane na njihovom golu stoji Uh, jedan Janobla. fantastičan golman i njemu je rezerva jedan naš fantastičan golman pa onda bi sad to recimo ajmo zašmirio, rekao, ako bi ga volio vidjeti u Valenciji da, recimo to da. bi mi bilo jako drago mislim da ovaj nije, to je tvoj klub ali nije to praznina što se reka mora biti najbolji klub u ligi Valencija je ipak razina niče. Pa da bi došlo do toga, onda tamo da krenu ovaj, s njime. <laughs> da, da, da se malo, da se malo aklimatizira prije toga. E, moram vas pitati, evo, bliži se, jako nam je niti 24 sata je ostalo do finala svjetskog prvenstva. Znači, utakmice u, u, kojoj smo zamišljali Hrvatsku, ali tamo su Francuska, tamo su Francuska i Argentina. Marko, kakva je tvoja prognoza? Ovdje, sve, sve emocije, empatije će biti usmjerene prema Argentini i Mesiju. E, Francuska mi je tu donekle favorit. Mm -hmm. stvari imaju brzinu, imaju širinu, imaju kvalitetu. Imaju kompaktnost i odgovornost. Ali takva je Argentina. E, uz svu tu kompaktnost i odgovornost imaju još ekstra klasu i jedni i drugi u Mbappeu i u Mesiju. E, finale, jedna utakmica, sve je moguće, ali smatram da je, da je Francuska s obzirom na iskustvo igranja tako velikih utakmica da je favorit, da je favorit u, u ovoj utakmici. Goran je isto pitanje za tebe kako to vidiš? E, prvenstveno mislim da je francuska favorit zbog uh, pojedinačne kvalitete. Ako se uzme pojedinačno igračna igrača uh, mislim da je to u prednosti pa možda čak jedno sedam na 3 na četiri ili možda uvrglave, to jest možda osam na tri a uvrglave 7 sedam na četiri za francusku reprezentaciju. Međutim, s druge strane, Argentina ima neke stvari koje su jako bitne i, i, i na visokom nivou, a to je ta njihova agresivnost, njihovu želju, njihovu kompaktnost u ovo, ove momčadi. Ono što mi se hvalimo cijelo vrijeme da imamo to neko srce, tu neku dušu, tu, tu nešto što dajemo sve od sebe, oni su isto takvi i to ne treba zanemariti. I da sad samo to postavimo uh, nasuprot kvaliteti, pojedinačnoj kvaliteti francuskih igrača u francuskoj reprezentaciji, već bi to bilo al pari. I onda imaš Mesija. Ipak Mbappé koliko god kvalitetan, daleko od toga eksplozivan, iznimno opasan igrač svakoj protiv, svakom protivniku. Međutim, Messi je po meni ovaj, ne jedan korak nego nivo više od svih. To je specifičan igrač apsolutno za mene bez obzira da li osvojio sutra ovaj svjetsko prvenstvo i tu, tu je, je taj jedan bitan trofej za njega u ovaj u karijeri i za sve druge koji bi kao ga s obzirom na to proglasili najvećim u povijesti ja mislim da mu to sve s obzirom što je sve do sada napravio i dao da mu to definitivno ne bi trebalo presuditi to je najbolji igrač svih vremena e, svaka čast svim ostalima i ovaj vjerujem da će biti jako zanimljiva utakmica i što mogu poželiti je samo da ne bude nekakvih ne daj Bože repova da, da, da se priča o sucima o sudačkim odlukama i pogreškama ili o varu uh -huh. koji je dio sudačke četvorke, petorke, šestorke, koliko god ih već ima, ovaj, nadamo se da to neće biti nego da će o ovaj, nogomet pobijediti. Nekako ako gledam, čini mi se da, da je Francuska došla do tog finala kao i prošli put, kao i 2018. onako sa nekih 60-70% snage, dok Argentina pak s druge strane, kao da se nekako tu onako ušuljala, probila na stražnja vrata, jer osim utakmice sa Hrvatskom, a Lozo uporno tvrdi da je Hrvatska i bila, da Hrvatska je puno bolja samo da taj dan su se tako posložile karte, kao da se nekako Argentina probila u to finale, je to Francuska, onako što ti kažeš, laganica prošla? Um, izgleda ti da Francuska igra s, s, tako sa smanjenim gasom iz razloga što je njihov stil igre takav. Oni ti dopuštaju da uđeš u te njihove zone iz kojih oni kontra udaraju. Udaraju kontra, mm -hmm. brzi su ti vezni igrači, su brzi u tranziciji, pogotovo Bape i Debele sa druge strane i ruku koji to ostavlja. I onda kad navuku to kao što se nas u, u Rusiji i onda to izgleda kao da ono, njima se ne da na 60%, ali zapravo to je njihova zamka i njihova ideja igre. E, dok Argentina je stvarno previše ovisna o Mesiju. Gledam, danas sam ujutro malo gleda te brojke što su izbacili za najbolje statistički najbolje igrače, momčad i tako. E, daleko najdominantnije brojke na ovom prvenstvu ima Messi pa Bape. Znači oni su po svi tim nekim ofenzivnim statističkim brojkama dva najbolja igrača trenutno na prvenstvu i u francuskoj imaš još grizmana imaš imaš ja mislim Dembele, Dembele sa nekim ajde ofensivnim dobrim karakteristikama dok u, kod argentinaca imaš samo mesija i to je to što se tiče nekih brojki da budu među prva tri E, tako da je ta reprezentacija previše ovisna o Mesiju. Mesi kako ono a, a, a ova francuska reprezentacija ima dosta dobrih i brzih individualaca i da mogu to i individualno zatvarati. Napao ih je virus, zbore. znaš, vidio se sigurno. Napo, Razmišljao na sam o tome, da. Kad pisalo se kako možda... Devin. Da, ima, u Pamekano i ima... je bio dva prvotinca nisu zbog toga igrala polofinale polufinale. Dosta, dosta je u njih škakljava situacija. To će biti sutra ovoga, taj, to je isto neki Moga bi biti odlučujući faktor, da, da. ali kad gledaš ovako sve da je, da je stabilno, onda mislim da je Francuska tu u prednosti s obzirom na kolektivnu igru, a onda nakon s obzirom na individualnu kvalitetu i individualnu klasu. Evo mm -hmm. ja samo moram reći kad smo reči toga, uh, dragi gledatelji, da smo sutra tijekom finala i dočeka reprezentacije također live tu iz studija. Dočekat ćemo nove ili stare prvake svijeta i pozdraviti hrvatske reprezentativce i njihovu, njihovu proslavu bronce. Nadamo se krcatim Zagrebačkim zagrebačkim ulicama. Evo, toliko za, za, od nas za večeras, vidimo se onda sutra, evo, hvala Gorane tebi, hvala Marko i tebi, evo, e, ova brončana noć je tako završila, ako vi nešto imate za reći, za Bez kraj samo recite. Već gotovo, pa, <laughs> tu. Kao, kao, da te spava spori posjed. <laughs> <laughs> Dosadni posjed. Ja. Hvala vam puno i doviđenja do sutra. Pa hvala

Neke stvari možemo zamijeniti. Ali ljubav? ne. Ikea.